Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video. Danas ću vam brzo pokazati kako ChatGPT može odraditi shopping umjesto vas. Smjestite se i krećemo. Da biste mogli kupovati, odnosno da bi ChatGPT mogao kupovati umjesto vas, potreban vam je ChatGPT kao prvo. Morate biti pretplaćeni na neki online web dućan i zapravo morate znati što ćete kupiti. Vrlo jednostavno. Ono što sam ja napravio je da sam otišao na stranicu od Konzuma, skinuo sam njihov katalog i dao sam ChatGPT-u da mi iščita iz samog kataloga što je sve na akciji, odnosno cijeli popis kataloga da mi izlista, kao i on je to upravo napravio, kao što možete vidjeti. Nakon toga sad ću mu zadati zadatak da mi obavi shopping umjesto mene. Prva predradnja koju morate odraditi i prvi korak jest da mu date username i password, odnosno e-mail i lozinku u ovom slučaju kada je Konzum online shopping u pitanju. Naravno, tu moram vas upozoriti da morate paziti kako baratati sa svojim informacijama, da li ćete ih stavljati ili ne, to radite sve na vlastitu odgovornost. Kod mene je Konzum odradio, odnosno ChatGPT je odradio već taj korak i kao što možete vidjeti, ulogirao se i tu je navedeno moje ime. To znači da je odradio posao kako treba. Ulogiran sam u sustav i mogu početi raditi. Odnosno, on može početi kupovati umjesto mene. Izabrao sam 4-5 artikala koje ću mu dati da kupi, pa idemo pogledati kako će on to odraditi. Ovako, napisao sam artikle s time da sam upalio mod agent, kao što možete vidjeti. Plavi se sam agent kao takav. Rekao sam mu da ode na stranicu Konzum HR web kart, to je link gdje je ulogiran i sad ću mu dati naredbu da krene raditi. Idemo pogledati kako će to izgledati. I evo ga, ChatGPT je, odnosno agent je stvorio link, ušao je na katalog, stranicu, možete vidjeti da je tu moj username, moj ime i prezime, što znači da je dobro se ulogirao, odnosno da je na dobroj poziciji. I sad ćemo vidjeti kako će shoppingirati, koliko će mu treba da odradi shopping svega ovoga što sam mu naveo. Znači naveo sam mu da kupi napolitanke, da kupi pureću šunku, pileća prsa i naranče. Idemo vidjeti kako će dodavati dio po dio.
Evo ga, ChatGPT, odnosno ChatGPT agent je odradio svoje, vratio nas je u razgovor, napisao je rezime onoga što je naručio, odnosno kliknuo, pronašao i rekao nam je koliko nas to košta i s time da nam je još dao napomenu da e, je minimalan iznos za narudžbu 30 eura, pa ako želimo dovršiti ovu narudžbu morat ćemo još nešto poklikati. Sad ćemo otići u samu košaricu da vidimo što je on to zapravo poklikao i da vidimo je napravio dobar posao. I evo ga, ako pogledamo u košarici, tu su sva 4 artikla koja smo tražili da nam agent poklika. Ono što smo mogli napraviti, što preporučam svakako je da specificirate količinu ili gramažu da on ne luta i ne scrolla, nego čim dođe do određenog artikla te i te količine ili gramaže njega izabere, ali u konačnici napravio je dobar posao. Da smo mu zadali još dalje naredbu da završi sam proces i da smo mu kliknuli da ide plaćanje pouzećem i odabrali termin i način dostave, on bi to odradio za nas, što znači da bi odradio cijeli posao. Ja svakako preporučam da dođete do ovog dijela do kojeg je došao sada on i da tu zapravo sami čekirate da li ste dobili ono sve što ste tražili i da nakon toga samo odradite taj završni dio vezano za plaće ako ćete plaćati odmah ili plaćanje pouzećem. I to je to za danas, za ovaj video. Napišite mi u komentar kako ste vi i da li ste isprobali i ako jeste, što ste šopingirali, što ste sve kupovali sa agentom. Alat je sigurno dobar, ja mu dam lijepo, kako ga ja koristim, dam mu lijepo listu, nek on rovari, dok ja radim nešto drugo, vratim se, provjerim, samo čekiram, završim i uskratio mi sigurno 10-15, a nekad i više minuta scrollanja i traženja. Ok, to je to za ovaj video. Vidimo se uskoro u nekom sljedećem videu. Budite dobri, koristite umjetnu inteligenciju odgovorno i vidimo se uskoro. Bok svima.